Usnula civilizacija 37, Sibirski cedar 37, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Kroz razdoblje tamnih sila, drugi dio. Ja sam uvijek mogla iscjeljivati uz pomoć svoga zračka. Mene je još u djetinjstvu naučio pradjed i objasnio sve. Ja sam to činila mnogo puta sa svojim ljudima iz seoskih ljetnikovaca. Sad je moj zračak mnogo jači nego što je u djeda i pradjeda. To stoga, kažu oni, što se u meni pojavio osjećaj koji se zove ljubav. On je tako velik, ugodan i pomalo gorući. Njega poželiš darivati svim ljudima i tebi. Želiš da svima bude dobro i da sve bude dobro, kako je to htio Bog. Anastazija je izgovorila svoj monolog neobično nadahnuta i uvjerena, kao da je s njim napravila hitac u prostranstvo i vrijeme, pa je zašutjela. Gledao sam Anastaziju, iznenađen njezinom neuobičajenom strastvenošću i uvjerenošću, pa sam upitao. Anastazija, je li to sve? Nema više nikakvih nijansi u tvojim planovima, maštanju. Ostalo su, Vladimire, sitnice. One nisu bitne, ja sam ih riješila usput kao 2x2. Tamo je samo nešto bilo složeno što se ticalo tebe, ali i to sam riješila. Eto, sad reci detaljnije. Što je to složeno što se odnosi na mene? Shvaćaš, ja sam iz tebe napravila najbogatijeg čovjeka na zemlji i još sam te učinila najslavnijim. To će se desiti za neko vrijeme, ali kad se mašta razrađivala, do sada ona još nije netragom nestala, ona privlači sile svjetla. Sile tame, one uvijek nastoje unijeti svoje, štetno, kao svoje različite sporedne učinke, što djeluju ubojito na onoga, koga se ona dotiče, kao i na razne ljude. Moje misli su se kretale jako brzo, ali mračne sile su svejedno uspijevale. One su napustile mnoga svoja zemaljska djelovanja i pokušale su pokrenuti svoje mehanizme da djeluju oko moje mašte, pa sam onda smislila. Doskočila sam im i natjerala sam sve njihove mehanizme da se pokrenu u svrhu dobra. Nije prošao niti jedan tren, a mračne su se sile izgubile, ali to je bilo dostatno da bi se mašta, privučena silama svjetla, uspjela zanijeti do za njih nedostižne beskonačnosti svjetla. Pa što si ti smislila, Anastazija? Ja sam za njih neočekivano nešto produžila vremensko razdoblje mračnih sila, u kojem ćeš ti trebati prevladati različite teškoće. Pri čemu sam oduzela sebi mogućnost da ti mogu pomoći svojim zračkom. One su se omele, baš i ne videći u tome logike s moje strane. A ja sam u međuvremenu brzo obasjala ljude s kojima ćeš se ti u buduće družiti. Što to sve znači? Tebi, mojoj mašti ljudi će pomoći, svojim sitnim zračcima, koji su gotovo bez vodstva, ali njih će biti mnogo i vi ćete zajedno utjeloviti maštu u materijalnoj stvarnosti. Prenijet ćete se kroz razdoblje tamnih sila, i druge ćete prenijeti na drugu vremensku liniju. I ti nećeš biti ohol i pohlepan kad postaneš bogat i slavan. Stoga što ćeš shvatiti, najvažnije nije u novcu, za njega nećeš nikada dobiti toplinu, iskrenu suradnju ljudske duše. Ti ćeš to shvatiti kad budeš prolazio kroz taj odsječak vremena tamnih sila, kad se sretneš i upoznaš s tim ljudima. I oni će također shvatiti. A čučnjeve, tvoje uzajamne odnose s bankama ja sam zamislila za svaki slučaj, stoga što ti uopće ne paziš na svoje tijelo. A tako ćeš barem malo vježbati kad budeš dobivao novce u banci, i poneki bankari također. I neka to bude malo smiješno, zato grešna ponosa u tebe neće biti. Eto, ispada tako da će tebe i one oko tebe očvrsnuti teškoće i prepreke što su ih smislile mračne sile za svoj odsječak vremena. Učinit će vas svjesnijima i naposljetku će vas sačuvati od mračnih iskušenja, kojima se oni tako ponose. Njihovo djelovanje će vas sačuvati, stoga su se i izgubile za manje od trena, i one sad više nikad neće dohvatiti moju maštu. Anastazija, ti moja mila maštalice, sanjalice. Joj, kako si dobro učinio. Hvala ti, tako si lijepo rekao, moja mila. Molim, pa sam te još i sanjalicom prozvao. Maštalicom, nisi se uvrijedila. Uopće se nisam uvrijedila, ti još ne znaš se koliko se točnosti uvijek ostvaruju moja maštanja,
kada ona ispadnu uvjerljiva i detaljna. Ova će se sigurno ostvariti. Ona su mi draga i najsjajnija. I knjiga će takva ispasti, osjećaji će se u ljudima pojaviti neuobičajeni, i ovi osjećaji će pozvati ljude. Čekaj, Anastazija, ti se opet počinješ zanositi. Smiri se. Nije mi bio sasvim shvatljiv smisao, utkan u njezin monolog, činilo mi se odveć fantastičnim. Tek mi je za godinu dana urednik časopisa, nakon što je pročitao rukopis, koji je sadržavao ovaj monolog, s uzbuđenjem uručio najnoviji broj svoga časopisa, za svibanj 1996. godine. Uzbuđenje je i mene zahvatilo kad sam se upoznao s njegovim sadržajem. Istodobno su dva velika znanstvenika spominjali u svojim radovima postojanje višega razuma. Tijesnu međupovezanost čovjeka s kosmosom, zrake, nevidljive prostome oku, koje zrači čovjek. Oni ih uspjeli obilježiti uz pomoć posebnih naprava, a u časopisu su umetnute dvije fotografije ovih zraka koje zrači čovjek. Ali znanost je samo progovorila o tome što Anastazija ne samo što je poznavala od djetinjstva, nego čime se ona sasvim jednostavno služila u svom svakodnevnom životu, u želji da pomogne ljudima. Otkuda sam ja mogao znati prije godinu dana da ona, što je stajala predamnom u staromodnoj i jedinoj suknji, obuvena u neugledne kaljače, doista posjeduje ogromna znanja, sposobnosti kojima može utjecati na sudbine ljudi. Da se porivi njezine duše stvarno mogu suprotstaviti onome što je mračno i štetno za čovječanstvo. Da će narodni iscijelitelj, poznat u Rusiji, Mironov sakupiti svoje pomoćnike i reći, mi svi smo sitni kukci pred njom. I dodat će kako svijet još nije poznavao veće sile, nego što je u nje. Njemu će biti žao što ja nisam tako dugo shvaćao. Mnogi će osjetiti jako snažnu energiju što je propušta knjiga. U proljetnu će se kišu, što čisti nečistoće, prosipati stihovi kad se objavi prvo neveliko izdanje knjige, čijim se autorom, mislim, javlja i ona. Sad je, poštovani čitatelju, ova knjiga u tvojim rukama. Ti je čitaš, izaziva li ona u tvojoj duši osjećaje, možeš prosuditi samo ti. Što ti osjećaš, na što ona poziva? Anastazija, ostavši tamo sama, u tajgi, na svojoj čistini nepopustivo će razgoniti, svojim zračkom dobrostivosti prepreke što su se ispriječile pred njezinom maštom, skupljat će i nadahnjivati sve više novih ljudi kako bi se njezina maštanja ostvarila. Tako će se u trenucima kad mi bude teško pored mene naći 3 moskovska studenta, ne dobivši za svoj rad zaslužene nagrade. Noćima tipkati tekst, Anastazija, na svojim kompjuterima. Oni neće prestati tipkati čak i kad u njih počnu naporni ispitni rokovi. I knjižicu će izdati u nakladi od 2000 primjeraka 11. moskovska tiskara. Izdat će je zaobilazeći izdavača. Još će prije toga novinarka iz Moskve prva progovoriti o Anastaziji u tisku, u kojem pišu poznata imena iz akademskih krugova, posvetit će nekoliko brojeva Anastaziji. U svojim najsmjelijim maštanjima akademici ne dostižu Anastazijine uvide, vidjelice iz sibirske tajge. Čistoća namjere čini čovjeka svemoćnim i sveznajućim. Čovjek je vrhunac stvaralaštva.